Zagrebačku galeriju Ruža u narednih 15 dana krasit će zanimljive fotografije Zagreba koje otkrivaju neke od njegovih priča. Autori ove izložbe, njih 17 po 2 fotografije, uspjeli su objektivom dočarati Zagreb uhvativši zanimljive priče ove europske metropole, čak i neke koje nisu htjele biti uhvaćene. Izložba je posvećena gradu Zagrebu onakav kakav je danas ili eventualno par godina unazad. Dakle, sve su nove fotografije. Govore priče o Zagrebu, jer priča o Zagrebu ima puno više nego što ima stanovnika i naših gostiju. Puno više ima priče, jer to je i kontakt između ljudi koji međusobno komuniciraju, dolazi u kontakt i tako dalje. Galerija Ruža inače je prostor u vlasništvu Udruge dragovoljaca Domovinskog rata, no izložba je, kako kažu autori, otvorena za sve ljubitelje fotografije iz Zagreba. Ipak prvenstveno je izložba namijenjena braniteljima koji umjetnošću liječe traume koje su nastale na bojišnicama. Razne izložbe i promocije su česte u ovoj galeriji. Jako teško iz ratnog stanja preći u mirnodopsko. To umjetnost jako pomaže tom prelasku. Tako da je jedna od zadaća i ove galerije pružati pomoć. Doduše, ovdje nije samo u pitanju izložba kako mi danas imamo, otvorili smo je, nego je tu radi i sekcija likovnih umjetnika. Ova izložba nastala je na zanimljiv način, a neke od najboljih fotografija nastale su sasvim slučajno. Jedna je nastala prije 2 godine, a jedna je prije mjesec dana. Ova tu s golubima je nastala prije mjesec dana. Zanimljiva jer sam fotkao nekakav interijer i onda u tih 20 metara koliko sam prehodao sam uspio snimiti tu fotku sebi za gušt i u pravilu takve fotke uvijek i budu najbolje. Kako građani hrvatske metropole stalno negdje žure, često prođu pokraj neke interesantne zagrebačke priče, a da toga nisu ni svjesni. Ova izložba bi neke mogla potaknuti da bolje gledaju kako živi i diše njihov grad.